Izložba je zapravo nastala kroz jedan neformalni razgovor sa ravnateljem muzeja Slavenom Toljom, gdje on zapravo napravio jednu seriju izložbi tematskih kojima je obuhvaćao pojedine radove iz fundusa muzeja. Tako i meni predložio da osmislim nekakav koncept i meni je prvo što je palo na pamet bio taj radni naziv Prolaznost tijelo vlast, gdje sam zapravo htio na neki način osvijestiti tu jednu spregu između prolaznosti tijela i vlasti, gdje zapravo i pitanje gdje zapravo počinje taj sustav prisile i sustav represije. I zapravo dolazi se do zaključka da on već počinje sa našim tijelima. Tijela koja su umrežena u sustav državnog aparata koji ima resurse, mi ih moramo održavati, a državni aparat u manjoj ili većoj mjeri uvijek nameće pravila igre. Zatim, tu je opet i ta tema prolaznosti, jer i to samo tijelo je na kraju krajeva prolazno i bilo mi onda bitno obuhvatiti radove iz jednog dužeg razdoblja. U stvari, točno 3 stoljeća, jer imamo Vlahu Bukovca, gospođa Tartalja na Odru iz 19. stoljeća, Toma Gotovca sa performansom Mumija i Zlatka Kutnjaka sa jednim radom iz ciklusa Pompejanci iz druge polovice 20. stoljeća, te najmlađe autore, nedavno diplomirane na Akademiji primijenjenih umjetnosti iz 21. stoljeća, koji se svi bave tom temom. Dakle, nije mi bila nikakva namjera sučeliti ih po pitanju bilo kakve kvalitete ili usporedbi, što bi bilo em pretenciozno, em glupo, nego se jednostavno radi da autori iz različitih razdoblja na različite načine pristupaju danoj tematici, gdje se onda stvara jedna dinamika same izložbe i cijelog tog koncepta. Najkraće rečeno, tema se bavi prisilom, zapravo fašizmom. Fašizam je, kako znamo, zapravo nastao iz jedne sociološke ideje, jer predstavlja skup klasija žita okupljenih zajedno, što je zapravo na neki način simbolizira jedan sociološki pristup, jedno ujedinjavanje ljudi za opću dobrobit ili za dobrobit vlastite države. Ono gdje, što se tiče fašizma, izložba također problematizira kako se dogodio taj transfer fašizma od, recimo, onog koji je krenuo u Italiji, koji je krenuo u Njemačkoj kao nacionalsocijalizam, pa koji je zapravo se dogodio i u diktaturama u zemljama bivšeg istočnog bloka, u crvenim diktaturama komunističkim, da bi recentno hibridizirao u totalitarizam i fašizam kulture spektakla, gdje i u fokusu svega toga je uvijek bilo tijelo. Znamo i u nacikunstu, znamo i u socrealističkoj umjetnosti, ali ajde, tamo je barem to tijelo bilo afirmirano kao snažno kroz borbu za širenje granica, teritorija države ili pak kroz rad za njen gospodarski rast. U totalitarizmu kulture spektakla to tijelo je potpuno virtualno, znači ono ne mora biti osnaženo niti kroz borbu, niti kroz rad, dovoljno je injektirati si steroide ili proteine ili pak stavljati silikonske implantate, samo da bismo dobili sliku toga ili ono što bi rekao Baudrillard, simulacrum, to jest jednu simulaciju bez originala. Biotonati, znači oni koji su umrli nasilnom smrću. Uzela sam 3 elementa, vatru, vodu i kamen, i s time sam, znači, prvoga sam kamenovala, drugu sam utopila, treću sam spalila. Na taj način slika ne može biti živa, ali može umreti kao živa bića. Zato time se nekako vodilo. To je nastavak na seriju radova pod temom Preko vaših radova rastiće trava, u kojem sam uhvatio razne procese već kroz prijašnje radove, od preparacije nekih materijala do restauracije nekih starih poddrpanih materijala, do balzamiranja, katraniziranja, spaljivanja, sadnje. Tako da je jedan od njih je sad taj gdje sam napravio nekakav kontra rad linearnom gledanju vremena i kod nekih starih kultura, metaluških kultura, je nekako vjerovanje da recimo bronca pod određenim djelovanjem vremena, vjerojatno vrlo dugog djelovanja vremena, se pretvara u zlato,
pa je to nekakav sad tu na snazi proces koji je supretan od arheoloških iskapanja, gdje se brončane biste iz fundusa stavljaju u zemlju da bi dozrele i na taj način bi se moguće, ajmo reći, obogatio fundus.